Hvaljen Isus i Marija, evo aktualno je ova smjena kardinala Bozanića i imenovanje Kutleše. Nekima jasno nikada ništa ne znači i oni imaju svoju nekakvu pamet. Pa da vam pojasnim neke stvari. Bozanić nije navršio onu dob od 75 godina. Nije zatražio svoju smjenu radi bolesti. I da ga se smjenjuje kao kardinala. Znate li vi šta to znači? I one malo niže ne smjenjuju bez ovoga. To je neka kazna. A Bozanić, da je kardinal, otišao bi tamo ko što talijanske one kardinalčine čine i rade, pa bi rekao, ne ide to tako. Ali on je dobar, pa popušta ovom zloduhu da rade što hoće. A vi znate za slučaj Škvorčevića, koji je tuđu ženu preoteo, s njom dicu ima, pa nikako ga ne smjenjuju. I jasno, nekima to ništa ne znači. Oni sve vide kao vodstvo Duha Svetoga. Duh Sveti da tako nešto čini i radi. Nemojte Duhu Svetom grijeh ljudski lipit. Oni nisu Duh Sveti i njihovo djelovanje nije djelovanje Duha Svetoga. Kada je ovaj Štironja premješten iz Kotorske gore u Porečko-Pulsku biskupiju, vama to isto ništa ne znači. Kotorska biskupija nema šačicu vjernika i on bi radije da je ostao župnik u Studencima gdje je bio, gdje ima vjernika. I jasno, odmah je javno, kad je ustoličen, rekao Majiću, pa i vas je se pitalo di će me smjestiti. Dakle, nezadovoljan. I samo uzmite s kojim je riječima došao, kako je rekao, dolazim kao biskup, braći, ovo ono. Dakle, čisto licemjerje i čisto, ne znam čovjek kako bi to rekao, farizejština, ona o kojoj je Isus govorio, a čuli ste ono što sam vam rekao, kad je Isus rekao, ne bude li vam pravednost veća od pravednosti, pismo znanaca i farizeja, nećete u kraljestvo nebesko. Onda vam je sve jasno. Što se tiče ovoga Kutleše, poznam ja njega dobro. On je navodno kodoktorirao na hercegovačkom slučaju kada je naš pravnik Franiktor Nujić vidio tu njegovu disertaciju doktorsku. Rekao je, pa ja poznam te profesore, šta je njima? Ovo jedan prosječan osnovno školac bi mogao bolje uraditi nego što je ovaj uradio. I to je on napisao, ja imam te dokumente njegove, pisano, dakle, gdje je on to obrazložio i protumačio. Ovo što mnogi primjećujete, da je protiv Međugorja, da je protiv Frtara, to vam je živa istina, tu se nema šta lagat i to oni i ne kriju. Oni podržavaju svaki grijeh i uvijek pričaju o nekim rubnim, o nekakvim koji su napadani, ali sve su to ovi moderni, jel de? Ovi, kako se zove, lobiji. Znate, ono, muško s muškim, žensko sa ženskim i tako dalje. A ovo u crkvi, to ništa. Kada je papa Franjo pokrenuo ovi sinodalni put, to je se očekivalo da se uključe svi mogući elementi jedne biskupije, sve grupacije, bilo molitvene, bilo zajednice, bilo ne znam koja vrsta. Ali, šta su oni od toga učinili? Opet oni isti među se vode ovako kako vode. Ovo što je Kutleša učinio, on je imenovan za u taj diskaterij, kako se to zove, za imenovanje biskupa. Dakle, kad se isprazni jedna biskupija, onda oni zajedno sjednu i odlučuju ko će biti biskup na toj ispražnjenoj biskupskoj stolici. Sad će odlučivati ko će biti dolje u Kotoru, ko će onda uskoro u Banja Luci i tako dalje. Onda sami znate, sam sebe odredio i onda još zajauče, hajme majko, di su me poslali, i ja poslušan, šta mi drugo preostaje nego da, ono, Bog ko će ja prihvatim i tako. Oni se rugaju s Bogom, a koliko se rugaju s njime, to ste dobro mogli vidjeti u vrijeme one takozvane korone, kada su zabranili i držanje svetih misa, kad su izbacivali blagoslovljenu vodu i tako dalje.
Mogao bi čovjek o ovome danima i danima pričati. Pametnom čovjeku je dosta i ovo malo činjenica da poveže stvari i da zna. A vidim da mnogi znate, neka vas Bog i dalje prosvjetljava, vodi i prati i neka nas čuva od zla, a vi vidite da je zlo zahvatilo više crkvu nego svijet. I kad smo oko svijeta, vi čujete i vidite, naletite, kako kažu, treći svjetski rat već da je počeo, pa i Papa Franjo da je se tako izjasnio. Znate, mi smo maleni, neuki, ali ipak da vi znate, svjetski rat će počet kad počne svemirski rat. Kada počnu jedni drugima one satelite gore u svemiru rušit, uništavat, onda ćete znati da je se zakuvalo. A do tada dičije priče. Neka vas sve blagoslovi, čuva sve mogući Bog, Otac, Sin, Idu Sveti, amen. Slava našem svesilnom Bogu u vjekove. Slava mu u vijeke vjekova. Amen.